Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Imam velike novosti za vas. Našli smo i kupili zemljište. Idemo pogledati. Prvo ćemo se prošetati oko zemljišta da vidimo kakva je priroda i onda idemo na zemljište i tražit ćemo vodu, da vidimo ili ima vode tamo. Zemljište se sastoji od 1841 kvadrat, od toga je 382 kvadrata zemljišta šuma. Znači vidimo ovdje ima bukve, graba, hrasta, šuma je relativno mlada i kao što vidimo tu su se prije rušila ogromna drva, prije nekih 15-20 godina. Od resursa na ovom području možemo vidjeti ima dosta kamena koje možemo koristiti za gradnju. Ako vas zanima kako sam našao ovo zemljište, pogledajte moj prošli video u kojem govorim kako naći zemljište koje se ne nalazi na oglasu. I sad idemo proći kroz cijelo zemljište. Kao što vidite, drugi dio zemljišta je livada. I jedini problem je ovdje što nema izvora, nema bunara, nema potoka, nema vode. E sad, napravio sam bakrene rašlje, proćemo cijelo zemljište, vidite li ovdje ima podzemne vode. Sa zemljištem smo dobili ovu tu čeku drvenu, ako ništa, nama to ne treba, ali iskoristit ćemo materijal. Koliko toliko je ok. A dobili smo naravno i hrpu smeća, ali dobro, to je prvo što ćemo napraviti je počistiti sve to. Pošto ovdje nema ni izvora, ni potoka, ni bunara iskopanog, probat ćemo s ovim bakrenim rašljama koje sam napravio, probat naći vodu. Nisam profesionalac u ovom, ali mislim da ću uspjeti. Rašlje se u ovakvom L obliku i sad pravilo je jednostavno, primim ovak i kad se te rašlje spoje dole ovak, kad se spoje, sad sam ih na silu spojio, bi trebala biti voda. I sad ovisi na kojoj dubini, to je jedino pitanje. I sad ćemo probati malo tražiti da vidimo hoće se spojiti. Evo, ja cijelo vrijeme držim jednako, znači ako se spoje, to nije zbog moje volje, nego zbog vode. Evo ga, sad se spajaju. Evo ga, da. Ovo je zapravo dosta dobro, već smo našli. Evo, sad ćemo se udaljiti, ja držim ruke jednako cijelo vrijeme, rašlje se udaljavaju. Evo ga. Ko ne vjeruje, nek sam proba. Evo ga, doslovno smo u 3 sekunde uspjeli naći vodu. Evo ga, i opet točno na ovom mjestu se opet spoje. Evo, ovdje tu ima vode. I sad bi trebali ovak pratiti tu žilu i naći gdje se spajaju po mogućnosti 2 do 3 žile i to će biti naše mjesto za kopat bunare. Evo ga, i ovdje ima malo. Ovdje više nema. Da, znači ovdje otprilike ide žila. Sad trebamo otkriti u kojem smjeru ide. Evo, dok su spojene, mi smo iznad podzemnih voda. Samo se nadam da nije preduboko jer planiram ručno kopat bunar. Evo, ovdje cijelo vrijeme žila. Zaključak je da ovdje ima dosta vode, a ja ću to još provjeriti sa drvnim rašljama, tako da naći točno mjesto gdje ćemo kopati. Pozivam vas sve da se pretplatite na kanal, ne zbog mene, nego da video dođe do ljudi kojima sve ovo može biti od pomoći. Hvala. Sad kad ste dobili doživljaj kako izgleda zemljište, možemo malo popričati o planovima za budućnost. Znači u bližoj budućnosti cilj mi je naći vodu, iskopati bunar i započeti gradnju kuće. Kuću ću raditi od prirodnih materijala, znači sve što nađemo ovdje. Vidimo ima dovoljno drva za stupove, grede i nosivu konstrukciju. Ispuna će biti od bala slame i blata, to jest zemlje, a za pokrov ću koristiti ili drvenu šindru koju ću napraviti, ali mislim da za to neću imati vremena jer mi je cilj prije zime napraviti kuću, ili ću naći negdje ako neko poklanja crijep stari, tog ima sigurno. Već 4 mjeseca živim po šumama Hrvatske i sad napokon imam svoje zemljište, tako da mogu nastaviti ovu svoju priču. Hvala vam što ste pogledali video.